U nedelju 22. ožujka određe se osnivačka skupština nove političke stranke, stranke s imenom i prezimenom, koja, kažu osnivači, želi unijeti pozitivno dramatičnu promjenu u odnos građana prema politici u Hrvatskoj, pri čemu je spremna i na velik rezultat. Jedno od glavnih imena i prezimena u toj novoj stranci biće i bivša predsjednica povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, predsjednica stranke Start, Dalija Orečković, dobro dobro došli. Dobar dan vama i gledateljima. Evo, za početak možete li nas malo uputiti što je stranka s imenom i prezimenom? Pa upravo to. Mi smo sa ovim prilično neobičnim imenom stranke htjeli pojasniti na čemu je naglasak. Dakle, ne radi se samo o još jednoj novoj stranci na političkoj sceni, nego o stranci koja će dovesti do toga da je na izbornim listićima nešto malo manje stranaka nego što bi ih inače bilo reče zapravo o okupljanju, o jednom novom savezu i jednom novom modelu političkog djelovanja. Okupljanje kao most? Ne, ni blizu. Zapravo sve suprotno od mosta. Mi se okupljamo oko programskih načela, vrijednosti, jasnih ciljeva i načina kako ćemo te a, ciljeve provesti. A, ono što je ovdje specifično je to da smo mi koji smo na neki način nositelji ili najeksponiranije lice manjih stranaka kao što sam primjerice ja u stranci start, spremni smo privremeno svoje vlastite markice staviti u drugi plan i jednostavno obući dres jedne nacionalne reprezentacije. Radi se o tome da je ova stranka samo jedna forma koja se prilagođava postojećem izbornom zakonodavstvu, ali ona sama po sebi nije cilj nego jedno tehničko vozilo koje će nastojati privući i potaknuti sve one istaknute pojedince sve ono najbolje što hrvatska ovog trena ima ljude koje a, politika kao takva ne privlači kojima učlanjivanje u neku od stranaka ili dobivanje stranačke iskaznice ne znači ništa ali im je itekako stalo do toga da ih se u okviru njihovih stručnosti kompetencija i profesija čuje i da, struka, da konačno politika počne uvažavati struku u tom smislu smo mi idejni začetnici pa i predsjednici pojedinih stranaka svoj vlastiti identitet svoj ego stavili malo na stranu jednostavno iskoristili tu političku priliku koju ovog trena imamo da hrvatskoj ponudimo doista nešto novo da, Hrvatska, da politika napokon postane borba za javno dobro za zajednički interes i da riješimo ono što velike dominantne političke stranke ne mogu riješiti jer su upravo one krivci za stanje u kojem se Hrvatska trenutno nalazi. E, što sad, čisto tehničko pitanje, onda sa strankom starta? Stranka Start, kao i sve ostale manje stranke koje ulaze kao sastavni dijelovi ove jedne velike a, političke inicijative i priče, nastavljaju djelovati i funkcionirati da pače ako govorimo o svojoj stranci i interes za učlanjivanjem raste. Sada kada se među članstvom zapravo pročulo o čemu se radi, došlo je do jedne nove energije, novog vala, entuzijazma i uvjerenja da je ovo jedna priča koja može postići respektabilan rezultat. Rezultat u smislu mogućnosti da se provedu sve one programske ideje i vrijednosti zbog kojih smo se uopće registrirali kao stranka. Ali ovo će se onda znači registrirati kao stranka s imenom i prezimenom, ali vi ostajete predsjednica stranke Start koja ćete onda e, biti i u ovoj stranci ili kako? Dakle, ja osobno neću biti u stranci sa imenom i prezimenom e, kao član. E, bit ću u programskom vijeću te stranke, s obzirom da evo, imam najjači, najopsežniji, najdetaljnije razrađeni antikorupcijski program, odnosno antikorupcijsku strategiju, Uh, koja se uh, ne svodi na rješavanje problema uh, lopova uhvaćenih <laughs> na dijelu, ne pristupamo uh, tako, tako fragmentarno ovoj problematici, nego moja antikorupcijska strategija zapravo postavlja nove temelje državnog ustroja i uspostave sustava odgovornosti od vrha do dna. Dakle, riječ je o sveobuhvatnim reformama što teritorijalnog preustroja, što reforme izbornog zakonodavstva i jednog novog modela upravljanja državom na, na svim razinama. Eto, to je ono najbolje što ja zapravo imam. Imam svoj program, imam nekakav osobni renome. Mislim da mogu izazvati osjećaj povjerenja kod građana da u ovaj novi projekt ulazim čista srca. I dio mojih ljudi naprosto kažem, zamijenit će privremeno dres političke stranke Start i igrat će za nacionalnu reprezentaciju. E, kako ćete se učiniti vidljivim? Kako to mislite? Vidljivima da vas ljudi prepoznaju. Pa kao i sve druge političke stranke preskonferencijama, priopćenjima, radom na terenu. Nema drugog načina nego da se kroz postupak transparentnosti, kroz jasan prikaz načina odlučivanja strukture, prikaže građanima zašto smo mi u jedan veliki, veliki novitet i zašto je upravo to što mi nudimo, Uh, ono što hrvatskoj ovog trena treba hoće li puknuti ljubav unutar ovih okupljenih imena i prezimena na ideološkim pitanjima ne činjenica je da mi okupljamo ljude koji i po pitanju svjetonazora i po pitanju ideologije pa čak i po pitanju nekakvih ekonomskih uh, mjera imaju ponešto drugačije uh, stavove zato smo i odlučili zadržati svako svoju vlastitu a, političku stranku i za nju se boriti na neke druge načine, ali ono što ja zapravo zagovaram u političkom prostoru a, već duže vrijeme, mislim da se Hrvatska nalazi u takvom političkom trenutku da je važno pronaći zajednički nazivnik Dakle, pro, potrebno je iščitati iz naših programa i naših vrijednosti što nam je zajedničko i oko čega bismo mogli postići određeni konsenzus i pri tome jasno definirati prioritete to znači kojim će se redoslijedom pojedina programska mjera ili politika stavljati na dnevni red ako ste me već pitali gdje je Uh, event, ono, razlika m, zašto to nije i ne može nikako biti uh, most broj dva između ostalog i zbog toga. Zbog toga što će ovdje postojati jasan program, jasni procesi odlučivanja, unutarnja transparentnost. Moram priznati već u ovoj početnoj fazi velika kohezija i uh, velika, velika, velika spremnost na kompromise i na dijalog. Ali ne na onaj kompromis koji je eto, skriven ispod stola ili ima nekakve alternativne ciljeve ili namjere. Najčešće se to veže za nečije privatne ambicije na koju stolicu ili funkciju želi doći. Ovdje u ljudi su već u prvim koracima, u prvim mjesecima zajedničkog rada pokazali da im je cilj provesti sve one bolne reforme koje, eto, reklame radi spomenju i neke druge političke opcije, ali jasno je zašto ih ne mogu provesti, zato što imaju tu veliku stranačku mašineriju koju na kraju dana kada dobiju priliku a, a, umjesto da provode reforme koje su obećali, eto zbrinjavaju svoje vlastite kadrove i vraćaju im usluge. Zbog toga Hrvatska je to iz izbornog ciklusa do izbornog ciklusa a, trajno propada i ovo je model koji je jedan veliki iskorak, hrabar, odvažan i evo ako mogu uh, reći mislim da jedino mi možemo biti to jamstvo da će se jednog dana svi oni koji su se iselili u proteklih nekoliko godina um, uskoro imati uh, gdje vratiti mi im to možemo obećati za razliku od onih čiji su ih populističke mjere i pohlepa zapravo iz Hrvatske i otjerali. E, bojite li se da birači u Hrvatskoj će trazi, tražiti od vas i e, odgovore na pitanja stav o zakonu o medicinsko pomognutoj? E, dakle, medicinskom prekidu trudnoće kao i pravima istospolnih partnera i drugim ovim pitanjima koje vidimo iz dana u dan da sa ljevice na desnicu idu prepucavanja i onda da tu jednostavno imate različite stavove i kažete aha mi ipak ne možemo surađivati s nekim ko to misli ne znam o spaljivanju krnja. Ne bojim se takvih pitanja. Nadam se da će birači inzistirati na njima dovoljno rano prije izbora da nas dobro upoznaju. Ako takvih pitanja neće biti, onda ćemo ih mi sami staviti na dnevni red i jasno objasniti da recimo od nekakvog centra kao osovina okupljanja mi imamo određeni prag tolerancije ili uključivosti i prema lijevoj i prema desnoj strani i na svako od tih pitanja koje inače i sa ideološke ili svjetonazorske strane mogu biti sporna, mi ćemo između sebe a, poprilično puno razgovarati i naći ćemo definiciju, naći ćemo rečenicu koja je naša zajednička rečenica. Pritom, evo, uzmimo na primjer, ne znam, gospodina Jelića a, i mene, sasvim sigurno da nešto malo različito bi gledali i na pitanja koja ste vi sada postavili, ali mi ćemo u jednom dialogu, dakle, između razumnih, racionalnih ljudi, postizanje konsenzusa i nije tako težak uh, proces kao što uh, vi mislite. I sasvim sigurno uh, puno prije izbora ćemo na svako od tih pitanja dati jasan odgovor da naši birači točno znaju za koga glasaju, za što glasaju uh, i ono možda najvažnije. Dakle, postoje teme i područja koje su, po mom mišljenju, ovog trena a, prioritet. Na sljedećim izborima Hrvatska zapravo ne bira između a, ove, one a, a, ili neke nove opcije, a, nego zapravo a, bira hoće li, hoće li uopće a, opstati i ima li ovdje a, nade ne samo za postojeću generaciju, nego i za a, generaciju koja dolazi. A to onda znači da ćemo reći naše prvenstvene teme su reustroj ili redizajn ove države potrebno je ponovno postaviti ispočetka na zdrave temelje evo i aktualna politička situacija zapravo a, pokazuje koliko smo mi a, propali u svim, ne samo demokratskim standardima, oni nikada nisu niti bili izgrađeni kako treba, ali kakva takva vladavina prava postojala i u bivšem sustavu, danas te vladavine prave a, uopće nema, a o pravednosti i pravičnosti da ni ne govorim. A na što mislite? aktualna politička situacija? Na koji dio aktualne političke situacije? Ho, birajte, birajte pod temu. Hoćemo li malo o presudama upravnih sudova koji nakon šest godina jedne dobre ustaljene prakse koja je išla na tragu kriterija i trendova Europske unije koje smo se cijelo jedno desetljeće trudili pristupiti. Sada se to briše doslovno kao ono školskom gumicom kada djeca krivo iscrtaju ili ispišu jedno slovo i to samo zato da se sakriju da to tako kažem, kriminalne radnje, zlouporabe položaja ovlasti, zlouporabe dužnostničkih ovlasti aktualnog premijera. Pa ima li, ima li nižeg dna na koje jedna država može pasti? U svakom slučaju, hvala vam puno na gostovanju u Newsroomu. Siguran sam da ćemo još razgovarati. Hvala vam na pozivu.